Mislim da nismo puno rekli o tvojim psihodeličnim iskustvima. Dosta otvoreno pričaš o tome. Jel možemo možda o halucinogenim gljivama, psilocybin ili ne znam s čim si eksperimentirao tu? Ja ne vidim tu zapravo nekakvu potrebu za nekakvom posebnom tenovitošću. Okay. Zato jer kako se zove, kao i duhan, kao i razne biljke u ostalom, tako postoje halucinogene biljke koje se koriste tradicionalno u Africi, Južnoj Americi i kod nas tu nekad davno. Pa tu tipa ovim našim livadama, tu oko Zagreba imaš valjda 200 raznih biljaka halucinogenih. Samo za razne namjene. Oni su nekad davno bili poznate kao dio travarske nekakve metode liječenja. Oni su psihijatri prirodni, ajmo tako reći. Jer oni u stvari ugase onaj tvoj zadani dio mozga, zadane mreže tvoje, ono lažno ja, i ostaju ti visoke kognitivne sposobnosti. Psihodelici nisu droga. One ne stvaraju toleranciju ni ovisnost, to je neka druga priča. I ne moraju nužno imati vizije. One moraju imati uvide. Nije čak ni bitno da li imaš uvide. Posljedica uvida je to što oni miču tebe sa volana. Ali kojeg tebe miču? Onog lažnog tebe. Onog sagrađenog od neuronskih mreža. Onog koji voli, koji mrzi, koji hoda, koji želi. Možemo nazvati ego. A što ti ostaje? Ostaje ti visoke kognitivne sposobnosti i na što usmjeriš pažnju. Ali ovaj put vidiš stvari bez koncepta, za kojeg nisi ni svjestan u kojoj mjeri ti određuje sliku. Ja hodam kroz prirodu, gledam grane, ništa me ne diraju. Da hodam po Jupiteru i gledam Jupiterovo drveće, bio bi fasciniran kako je fenomenalno, dok se ne bi naviknuo. Tako da u tom kontekstu, kasnije kad nemaš vizije, možeš imati samo uvide. Možeš imati neki vid razgovora sa samim sobom. Možeš razmišljati o stvarima iz svoje prošlosti, možeš se baviti traumama, možeš razmišljati o svojim prijateljima. Mi smo i prijatelje nekako vidjeli sa 15 godina, 20 na jedan način i zaključili njihovu sliku u glavi. A oni su se promijenili isto na razne načine, pa mi to i ne vidimo osobine koje su se kasnije pojavljivale. Znači, omogućavati da vidiš svijet izvan okvira percepcije. Evo, daću primjer, to je kod imaš zelene naočale, svijet je zeleno. Kad jednom ih skineš i vidiš, postoji i plavo i žuto i crveno, ali si ti to vidio. Ključno je da psihodelek ti radi kroz iskustvo. I onda vratiš zelene naočale i opet to ne vidiš, ali se sjećaš da si vidio. Zato jer se sjećaš, kreću procesi unutar mozga, neki pogledi otpadaju, neki drugi neuronski lanci se stvaraju i tako. Tako da, evo, pa danas se psihodelici koriste masovno već eksperimentalnoj medicini. Dakle, gdje je problem? Ti imaš u Americi na jednom sveučilištu, to čak na 2, John Hopkins i New Yorksko sveučilište, i u Adelaide u Australiji su davali psilocibinske gljive ljudima u terminalnim fazama, znači na samrti, i onima koji bole od PTSP-a. Pokazalo se da nijedan razgovor, nijedna tableta nije nikad tako dobro djelovala kao psilocibinske gljive. Zašto? Ne zbog vizija, zbog simbolike, zbog nečega, želim vidjeti šareni svijet. Ako to hoćeš, odi na internet, šarenje i to ti je to. Nego zato jer im u stvari su stekli nekakva uvid, iskustvo da nisu oni to što misle da jesu, da nisu oni svoji modeli interpretacije iskustva. Da nisu oni svoje ja. Ja je model interpretacije iskustva. Ali to imaš na intuitivnoj razini, ne ovako, uglupio sam mikrofon, ne ovako kako sam ja tehnički rekao, da ne bi sad neko očekivao, daj da vidim kako je to kad nisam ja. Ali u biti se taj mehanizam događa. I zbog toga, šta znam, od toga, pa ne znam sad koje bi bilo pitanje. Šta bi ti sad htio o tome da ti ja pričam? Ne, htio sam te zapravo ja sam u knjiga znači, Duhovni ratnik i beskrajni kozmički orgazam je opisala te vizije koje su za mene bile jako poučne. Kasnije ih više nisam ni imao. Jer u jednom trenutku kad sam skužio, ja sam stvaram te vizije u svom mozgu. To cijelo vrijeme si ti sam sa sobom, nema nikog drugog. Nema ni Boga, ni ayahuaske, to si ti. I onda sam shvatio, odjednom ih više nisam imao, nisu mi bile potrebne. Oni ti služe da ti priču prenesu na način, jer tvoja podsvijest zna kako ćeš i ti najbolje shvatiti.